processing these guys. You're still working them? Okay. Make them drop, we got it. You got the dudes you need? Here. Vojna vježba nas uvijek podsjeti što je u stvari vojnički poziv. To je da budete spremni za obranu domovine, a to postižete samo kroz uporno i neprestano vježbanje i profesionalizam. Budite spremni da su Hrvatske oružane snage spremne i voljne preuzeti svoj dio tereta i odgovornosti u kolektivnoj obrani kako saveza, saveznika, tako i partnera. Prednost ovih JCET-a s našim strateškim partnerima je razmjena iskustava. Znači, ono što se događa, mi imamo određena neka iskustva i znanja iz naših područja djelovanja, znači što se tiče naših misija i naših područja interesa. Također, znači, naš strateški partner, američki silovci, oni imaju svoje angažmane po svijetu. Iskustva koja tamo steknu i naučne lekcije, te neke standardne tehnike i postupke donose naše zajedničke vježbavanja i tu se dolaze te razmjene iskustava gdje na neki način i njihova iskustva postaju naša iskustva i obrnuto na taj način razvijemo vlastite sposobnosti i mogućnosti.